Dakle, niti ja, niti itko od mojih suradnika nikada nije ovu temu komentirao i nikada nije rečeno da neću doći na skup u HNK. Duboko poštujem papu, ali nažalost duboko prezirem one koji uporno 24 sata politiziraju njegov posjet. Odakle ta informacija onda stigla i na koji način? Uvjeren sam da crkva s tim nema nikakve veze, s tom informacijom, a ovo drugo zna se. Mislite li da vam neko smije šta i ko? Na to pitanje sam odgovorio. Dobio sam cirkularni poziv prije više tjedana, za razliku od predsjednika Stjepana Mesića, i to je to. Jel idete na susret kaznu? Vrlo rado ću doći. Što kažete na jučerašnji zaključak? Ništa. Policija tvrdi da su započeli istragu Polančićevih navoda. Mislite li da policija može istraživati samu sebe? Ne može. Što očekujete od te istrage? Ništa. To je to. Pitanje, ali to je to. Hvala lijepo. Ako je to sve, hvala.